Hrvatsko automobilsko tržište nakon zlatne 2008. zapalo u krizu iz koje se još uvijek nije potpuno oporavilo i pitanje je kad će se i hoće li se ikad više dostići te brojke prodaje. Ipak u odnosu na 2018. tržište novih će rasti i ovu godinu. Doduše 2,23% nije nekakav veliki rast, ali je ipak plus. Sav vrh čini ista četvorka kao i lani, samo s nešto drugačijim omjerom i poretkom. Tako je Volkswagen na vrhu, drugo mjesto drži Škoda, dok je treći Renault. A kako su godinom na odlasku zadovoljni? Pitali smo vodeće ljude najvećih automobilskih tvrtki kod nas. Porsche Croatia, Renault Nissana i grupacije PSA. Ne bi bilo pošteno da kažemo da smo nezadovoljni 2019. godinom. Porsche Croatia je još jednom ostala uvjerljivi lider na tržištu sa svojim brendovima i to sa pozicijama po prvi put u povijesti prvom i drugom na tržištu ukupnom, a Audi već, ako se ne varam, 11. godinu za redom broj 1 u premium segmentu. Posebno nas raduje i jako dobar uspjeh Seata, marke koja je dugo na tržištu bila zanemarena, zapostavljena, koji svake godine nalazi sve više kupaca, a posebno lokalnih domaćih kupaca. 2019 has been a great year for us. Overall, the group Renault gained market share in 2019 versus 2018. Renault first managed to rank second brand in the Croatian market. We strengthened this position. Clio and Captur have finished first of their segment share. We have finished first against of the market with LCVs. And I should mention also Dacia, that has ranked sixth brand here in the Croatian market this year. And we are getting closer and closer to what we want to achieve, bringing this brand among the top five brands of the Croatian market. Prije nego što počne 2020, koja će biti puna izazova, iza nas je intenzivna 2019. godina. Godina u kojoj smo ostvarili manje više sve zacrtane ciljeve, godina u kojoj smo osim serije lansiranja novih modela, ušli, barem što se tiče Peugeota, među top 5 najprodavanijih marki na tržištu, no kad je riječ o Citroenu, onda smo i sa Peugeotom i sa Citroenom među top 5 najprodavanijih marki na tržištu komercijalnih vozila. Elektrifikacija je riječ koja se sve češće spominje, pa tako već na svakodnevnoj bazi imamo predstavljanja novih električnih ili elektrificiranih automobila. Pogledajmo kako teku pripreme za ulazak u novu eru automobilizma. Ako govorimo o određenom tehnološkom ili iskoraku prema budućnosti, tu svakako ne smijemo zaboraviti cijelu plejadu električnih automobila koji će se pojaviti na tržištu, počevši od Volkswagen ID-a, Škode, za sada još nazvane Vision E, ali svakako koja će dobiti uskoro svoje pravo ime, i Seata Elborn. Audi sa cijelim programom e-tron modela. Renault has been one of the first brand to invest in the electrification. We started the EV adventure 10 years ago, even before when the market was ready, I would say. We are just launching at the moment a new Zoe, able to cover 395 km just with one charge. Cijela naša mreža ovlaštenih distributera, bilo Peugeot, bilo Citroena, je opremljena električnim punionicama. Spremni smo dakle za lansiranje novih elektrificiranih ili vozila sa niskom emisijom ispušnih plinova, bilo da je riječ o električnim modelima, bilo da je riječ o plug-in hibridima. Već smo rekli kako je pred nama novo i uzbudljivo vrijeme autoindustrije. Nećemo ići daleko u budućnost, već samo pogledajmo što nas sve donosi sljedeća godina i kakva su očekivanja od nje. Naš koncern se pripremio jako dobro za 2020. godinu, kao da žele jubilarnu 2020. nekako posebno obilježiti. Svaka marka u portfelju Volkswagen koncerna koji mi zastupamo dobiva svoj stupni, ključni model u potpuno novoj izvedbi. Znači dolaze novi Golf, potpuno novi Golf, potpuno nova Škoda Octavia, potpuno novi Seat Leon i potpuno novi A3. Above all, we will first make a success of the just recently launched cars that we launched in the last months, Clio and New Zoe. In January, I would say we start the year with fireworks and our brand new Captur. For the Dacia range, we will celebrate our 15th year next year, so we'll introduce limited editions to cover this. 2020. će biti zanimljiva izazovna godina, zanimljiva prije svega iz perspektive lansiranja novih modela. Ako je riječ o Peugeotu, dakle, završavamo 2019. sa lansiranjem nove 208-ice, no već u prvom kvartalu našoj ponudi će se pridružiti i novi SUV 2008. Nešto kasnije na tržište dolaze i hibridi, dakle hibridne izvedbe modela 3008, ali 508 i 508 karavanske izvedbe. Što se pak Citroena tiče, ni Citroen zaostaje što više napreduje u toj hibridnoj ofanzivi, dakle uspješno se nosimo i sa tom kafe tranzicijom, pa će tako tijekom drugog polugodišta na naše tržište biti lansiran C5 Aircross hibrid, sasvim sigurno novitet koji će naše tržište vrlo dobro prihvatiti.